Dobar dan, draga djeco i dragi naši Sport2Life-ovci. Evo nas na još jednom treningu iz naše škole sporta zdravog života. Ja sam Teja, ovo je trener Darko. Pozdrav. I danas nastavljamo s našim treninzima na lijepom vremenu, na suncu i na otvorenom. Vježbajte s nama i kada ste kod kuće. Danas imamo nekoliko vježbi za zagrijavanje bez rekvizita. Pa krenimo. Naša prva vježba danas biti će košarkaški dvokorak. Pogledajte pa možemo skupa zajedno raditi. Da nije bilo teško, pa krenimo na sljedeću vježbu gdje ćemo šutirati na koš, ali prije toga ćemo se zaustaviti. Nastavljamo s našim treningom, bacamo loptu sa lijevom i desnom rukom s ramena. Pogledajte pa možemo skupa zajedno raditi. Današnja vježba nam je trčanje sa dvije lopte, svaka u svojoj ruci, između čunjeva. Pa krenimo! Naš izazov je jedna štafetna igra gdje ćemo pokušati iz 10 puta ubaciti loptu u koš što više puta. Pobjednik je onaj koji postigne više poena. Pa krenimo sad. To bi bilo sve za danas, nadam se da ste i vi uspjeli ubaciti poneki poen. Veliki pozdrav od te i od Darka.